Dobro večer svima. I dobrodošli na još jednu Ganeshovu čitaonicu. Ovo je već šesta koju smo držali od kada nas je ovaj nezgodni virus prisilio da ostanemo doma. Uhvatili smo prilično dobru rutinu. Jedan tjedan čitamo priče uživo, a drugi zajedno gledamo premijeru snimke na mojem YouTube kanalu i čakulamo uživo. Tako smo do sad naučili tko je Ganesh, ali još više što je Ganesh, da li trebam ponavljati, a možda kratko. Dakle, to je onaj osjećaj kojeg imate kad znate da će sve završiti dobro, kad ne samo da ste vedri i nasmijani, nego pomalo i zafrkanski raspoloženi, kao da znate nešto što drugi ne znaju, i skrivate ponekog asa u rukavu. Nije baš lako održati taj osjećaj sada kad oko nas bijesni epidemija, ali ako već niste na prvoj crti obrane, onda ste sigurno na drugoj i znate što vam je posao. Ostati doma, udobno se zavaliti u svoje naslonjače i slušati Ganeshove priče. Do sada smo u prvoj rundi čuli priču o tome kako nahraniti Ganesha, priču o Chintamaniju, dragom kamenu koji ispunjava želje i priču o goloj kuharici koja je nadmudrila bogove koji su je nepotrebno došli testirati. U drugoj rundi smo nastavili s pričom o lažnom Ganeshu, a zatim i o jednoj zgodici iz Ganeshove mladosti, kad je on poželio postati bubnjar i uznemiravao svog oca Šivu. Uz te dvije priče, Ganesh nas je podučio i posebnom postupku, to je čak dva postupka koji predstavljaju fiziološki način poticanja našeg duh-tijelo sustava da održi vedrinu i pripremi se za više stanja svijesti. To su Topikaranam, jel, sjećate se, i Kuti. Ako još ne znate kako se to radi, imate snimke četvrte i pete večeri, pa pogledajte. Večeras nastavljamo s pričom iz ove knjige, jel? Ganesh, glavom i surlom. Uzgred, nećemo stići pročitati sve priče iz ove knjige, iskreno se nadam da nećemo stići. A bilo bi vam dobro imati tu knjigu u svojoj biblioteci, pa molim podržite nas svojim teškim vremenima, kupite knjigu, ovo je pravo vrijeme za online narudžbu i čitanje dobrih knjiga. Dakle, večeras je na redu priča čiji mi je naslov pomalo nelagodno izgovoriti, ali budući da ću to morati pročitati mnogo puta, onda je bolje da se naviknem. Dakle, večerašnja priča se zove Ne pišaj kad nosiš svjetlo. Eto, tako da znate, čeka nas jedna jako zanimljiva večer. Prije toga, sve vas naravno lijepo pozdravljam, vidim da ste vi prionuli na posao, pozdravi stižu sa svih strana svijeta. Odlično, Ganesh će večera zagrijati mnoga srca u Zagrebu, Ljubljani, Rijeki, Slovenskim Konjicama, Novom Sadu, Celju, vidio sam London, čini mi se, i puno drugih malih i velikih mjesta koje sad ne stignem spomenuti, ali znate već, sve vas volim i svi ste dobrodošli, tko god da ste, kakvi god ste, ovo je vrijeme za zajedništvo, za globalnu ljudsku solidarnost. Dakle, evo jedan topli mah-mah iz socijalne distance. Ali proći će to, ne brinite. No, prije nego što pređem na priču, želio sam zapravo reći prije nešto, prije te priče.
Ovih dana sam imao prilike ponovo pogledati ovu knjigu. To je knjiga Pet darova moje prijateljice Lori Nadel. Mi smo se upoznali preko jedrenja na dasci. Lori je poput mene strastvena windsurferica. Inače, napisala je knjigu o tome. Kad mi poslala ovu knjigu Pet darova, The Five Gifts, u posjeti je napisala, sad pročitati što mi je napisala u posjeti na engleskom, Dear Adrian, thank you for bringing my spirit with you when you go soul windsurfing. Bilo je to prije na 2 godine kad sam obećao da ću slati dobre vibracije sa svakog vjetra u mojem jedru, jer ona tada nije mogla jedriti, sada ne mogu ni ja, pa još šaljem dobre vibracije samo u mislima. No, Lori inače ima 2 doktorata iz psihologije, nekoliko puta je bila na listi najprodavanijih knjiga New York Timesa. Specijalizirala se za pomoć i podršku ljudima nakon prirodnih katastrofa i nesreća. Ovo što nam se sada događa definitivno spada u njeno područje, jer ćemo posljedice toga osjećati još dugo. A u svojoj knjizi Lori piše o promjenama i darovima koje donose takve situacije. Odete dakle naslov knjige Pet darova. Evo reći vam koji su to darovi. Skromnost, strpljivost, empatija, opraštanje i rast. U teškim vremenima, kaže Lori u svojoj knjizi, iznimno je važno gledati unaprijed i tražiti pozitivne elemente kojih uvijek ima. Ljudi su danas pomalo u panici zbog toga jer imaju osjećaj da su izgubili kontrolu nad svojim životom. Skromnost je svjetla strana tog procesa. Sagledavanje istinskih vrijednosti u životu. Priznajte, u ovom trenutku vam neke male stvari koje ste prihvaćali zdravo za gotovo, a koje su sad nedostupne, izgledaju vrlo, vrlo vrijedne, zar ne? Strpljivost je važna značajka mudrog življenja. Tempo života nas je tjerao da u svemu budemo užurbani, zadovoljenje želja je moralo biti odmah, trenutno. Sad učimo nešto drugo, moramo čekati i biti strpljivi. To je vrijedna poduka za kasnije. Empatija, suosjećanje, shvaćanje da smo svi ljudi napravljeni od istog materijala. Vrlo dragocjeni osjećaj koji se sada javlja među ljudima sve više i više. Opraštanje, suočeni sa prijetnjom praktički svemu što smo znali, dakle cijelom životu, ljudi počinju shvaćati koliko su besmislene bile drame zbog kojih su ranije zamjerali ovim ili onim ljudima. Teškoće nas uče opraštanju, a to je vrlo, vrlo dragice. I na posljedku rast, kad se sve što ste smatrali čvrstim počne ljuljati, a možda se i malo i uruši, ili skroz uruši, onda nemate ruk izbora, morate početi razmišljati o tome kako ćete se ponovo podići. Svi predviđaju ekonomsku recesiju nakon ovog, neka vjerojatno će biti, ne može drugačije, ali oni koji će se okrenuti rastu, i prilici koju to otvara imat će slobodan prostor za let. Otkrit će svoja krila i mogućnosti o kojima do sada nisu ni sanjali. Evo, to je tih 5 darova o kojima govori Lori Nadel. Podnaslov knjige je inače, evo, pročitat ću, Otkrivanje nade, iscjeljena i snage kad udari nevolja. Nevolja je eto udarila, a mi umjesto da se slomimo, gledamo dalje i dublje od površine, tražići mudre pouke u Ganešovim pričama. Večerašnja priča zapravo simbolično govori o onima koji bi htjeli preći se do uspjeha i moći. Također govori i o onima, pomalo naivnima, koji misle da im posjedovanje nekih predmeta moći, raznih amajlija, navodno posvećenih drangulija, može pružiti sigurnost. Umjesto da se okreću k sebi, oni se okreću prema van, naivno vjerujući u moć nekog ili nečeg drugog. Ima takvih među nama, a bilo ih je i u vrijeme kad je nastala ova Ganešova priča. Ona zapravo govori o jednom obožavanom predmetu kojeg vjernici Indijci jako poštuju, a to je Shivalinga. Taj predmet izgleda ovako. Evo ga. Ovo vam je Shivalinga.
Izraz šiolinga zapravo znači šivin ut ili šivin penis. Evo, ova večer je puna zanimljivih izraza. Smatra se da on donosi sreću, omogućava brzo bogaćenje, uklanja uroke i naravno potpuno štiti od koronavirusa. Ok, okay, ovo je bila šala, malo cinična, dapače, koja ukazuje na naivnost nekih ljudi. Nemojte, molim vas, da čujem kasnije kako se priča da je Adrian rekao da je Shiva Linga djelotvorniji od socijalne distance i maske za lice. Nisam to rekao, šalio sam se. No, vjera u čarobne predmete i čarobna rješenja nekako se uvukla u umove ljudi od davnina, a nije nam strana ni danas, posebice u duhovnim krugovima gdje se šire koje kakve informacije bez osnove. E pa, ova Ganeshova priča će vas, nadam se, odučiti od toga. Moram joj, međutim, dati mali okvir prije nego počnem čitati. Dakle, Shiva Lingu sam vam pokazao, evo, to je to još jedan put. Sveti predmet na kojeg možete naići širom Indije. Ali, malo ko zna da je on zapravo povezan s jednim drugim predmetom, koji zapravo nije predmet, a to je Jyotirlinga, ili u prevodu ud od svjetla. Ja njega vam ga ne mogu pokazati, osim ako ne bih neki reflektor usmjerio izravno u kameru. Dakle, Jyotirlinga je čista unutarnja svjetlost, stup od svjetla ili ud od svjetla. Razlikuje se od sve prožimajuće svjetlosti svijesti po tome što je ipak lokaliziran na jednom mjestu. Vidljiv je, kažu, samo pročišćenom oku. Gruba osjetila ga neće zamijetiti. Dakle, za većinu ljudi Jyotirlinga je nevidljiv. Shivalinga je, s druge strane, materijalni predmet koje vide svačije oči. Naravno, obično je u obliku falusa, jel, okruženog simbolom vagine, to je stoga što Shivalinga predstavlja pokretačku energiju svijeta, a što je to drugo nego ljubav. Međutim, značajka Shivalinga je da je posađen, odnosno da u sebi sadrži Jyotirlingu. To znači da, kako da kažem, Shivalinga nije običan predmet, ipak. On može biti izrađen ili pronađen, ali uvijek u sebi sadrži neku iskru svjetla, neki dio Jyotirlinga. Tako će pročišćene oči u svakom pravu Shivalingi zapravo vidjeti njegov izvor, Jyotirlingu ili stup svjetla. U običnom predmetu toga nema, iako on može izvana izgledati potpuno jednako kao i Shivalinga. Znači, kad bih ja vama ponovo pokazao ovog Shivalingu, evo, kako biste vi znali, je li to onaj pravi Shivalinga koji u sebi ima Jyotirlingu ili obični komad drveta ili kamena? E, vidite, to je pravo pitanje. Naravno, nejasnoće oko toga otvaraju prostor mnogim manipulacijama, pa čak prevarama. Nije svaki uspravni stup ili kamen nalik na penis Shivalinga. Ponekad je to upravo ono što se vidi, običan predmet falosvidnog oblika. Može vam dobro poslužiti za ukras, ali to je otprilike sve što od njega možete očekivati. Ali ima još jedna važna stvar. Pravi Shivalinga doista ima posebne moći. One su smještene u materijalnom predmetu, ali dolaze na vidjelo tek u dodiru s odgovarajućom razinom svijesti. Znači, čak i ako vidite, dodirujete ili posjedujete pravog Shivalingu, a niste to što biste trebali biti, je slaba vam korist od toga. Shivalinga nisu omajlije, niti sami po sebi ni čide čuda u ljudskim ili božanskim, demonskim životima, kako hoćete. Moramo malo o tome početi pričati, to je Ganeshov svijet, jel? Dakle, kogoda jeste, što god jeste, neće vam biti koristi od toga ako nemate odgovarajuću razinu svijesti. Za početak, potreban je ispravan stav, razumijevanje onog što Shivalinga predstavlja, zatim po mogućnosti potrebna vam je profinjena svjesnost koja će vam omogućiti da vidite Jyotirlingu unutar Shiva Linga. A to ne može svatko, posebice to ne može jedan demon. Ovo je priča, dakle, o tome kako je jedan posebno učeni demon imenom Ravana s impresivnim arsenalom od 10 glava poželio uzurpirati moć pravog Jyotirlinga i upotrijebiti ga za svoje niske poslove. I naravno, ovo je priča kako su ga Shiva i Ganesh lukavo nasamarili.
Priča počinje jednom opsadom Kailase od strane cijele vojske demona, koji su od Šive željeli dobiti Jyotirlingu. No, Šiva, kakav već jest, sklon miru i tišini, nije baš bio oduševljen što su mu tisuće demona svakog dana pjevali mnogobrojne hvalospjeve i upućivali molitve za koješta. Dapače, to mu je toliko smetalo da je u trenutku slabosti pristao na lukavu ponudu od demona Ravane, koji je obećao da će otjerati sve demone i vratiti Šivi tišinu. A za uzvrat je tražio samo jednu malu, neizrečenu uslugu. I kad je to napravio, Ravana je došao na svoje. To jest došao bi na svoje da nije bilo Ganeša. Pa da čujemo što se dogodilo Ravane. Malo ćemo ugasiti svjetla kao i uvijek, da nam bude lijepo i malo tajanstveno. Pa da vidimo što kaže priča i nastavak dogodovštine o Ravani. Dakle, Ravana je otjerao vojsku demona i došao naplatiti svoju cijenu. Pa kaže Ravana, daj mi taj stup od svjetla, barem jedan od njih, zamolio je. Tako ćeš se najbolje odužiti za uslugu koju sam ti učinio otjeravši ostale demone. Šiva je frknuo nosom. U tom trenutku je vjerojatno shvatio da bi mu bilo bolje da se sam pobrinuo za smetnje ili da je rješenje ostavio za nekog u obitelji. Ovako će ga udobnost skuplje koštati. A šta će ti Jyotirlinga, uzvratio je Ravani pitanjem. Ne možeš se s njim boriti, ne možeš nikoga pobijediti, zašto ga želiš? Ti si pobjedio Višnua i Brahmu uz pomoć Jyotirlinge, nastavio je Ravana, sigurno ima neku posebnu moć. Ma, nisam ih pobjedio, usprotivio se Šiva, samo sam im pokazao pravu prirodu stvarnosti, tako da i na tom mjestu sam se ja umješao. Ganeš, gledajući oca, stavio sam prst preko usana, pokušavajući mu reći da ne govori i ne nastavlja u tom smjeru. Šiva je doista zastao gledajući me, pogledom me upitao što sam to smislio, a ja sam mu jednako tako odgovorio pogledom. Mi ponekad, znate, razgovaramo i bez riječi, dovoljno je da jedan pomisli nešto i onaj drugi to odmah zna. Ali to vas ne čudi, zar ne? Uglavnom, predložio sam Šivi neka popusti i neka mu da tog Jyotirlingu, a da ću se ja, Ganeš, pobrinuti da mu očitam lekciju primjerenu njegovoj zabludi. Šiva se nasmijao i kimnuo glavu. Ipak, što se tiče Ravane, morali smo malo odugovlačiti, morali smo mu život učiniti malo teži. Zaslužio je. Dobro, progovorio je Šiva, ako još malo istraješ u tihim hvalospjevima usmjerenim na mene, i ako u tome budeš uporan, daću ti Jyotirlingu. O, super, rekao je Ravana, a koliko dugo to moram raditi? Ali bilo je prekasno, jer se Šiva bez odgovora povukao iz njegove vizije. I tako su počele Ravanine muke. Prolazili su tjedni i mjeseci da ga uopće nismo čuli. Osim na onoj tihoj razini gdje je, mora se priznati, bio iznimno uporan, pjevajući hvalospjeve Šivi po cijele dane i veći dio noći. Međutim, ponekad bi pukao pa bismo čuli kako zavija od muke i bijesa, te kako trči u daljinu gdje će se moći izlajati i izvikati na mjesec i noćno nebo bez rizika da bi zasmetao Šivi. A zatim se vraćao odlučan u namjeri da će izdržati, iako nije znao koliko dugo će taj test trajati. Trajao je skoro godinu dana, tijekom kojih sam se ja ludo zabavljao promatrajući Ravanu kako pokušava održati koncentraciju na Šivi. Ponekad bi ga posjetio u obliku gavrana, gađajući ga svojim izmetom. Objasnio bi kad sam uspio pogoditi više od jedne glave odjednom. I tako je to trajalo sve dok jednog dana Ravana nije potpuno izgubio kontrolu.
Možda je to bilo stoga što sam u kriomice dok je spavao posrao veliku količinu ptičeg izmeta u zalihe vode, a možda ga su jednostavno dotukli vrijeme i frustriranost. Uglavnom, počeo je poput luđaka lupati šakama po stjenju, a bio je snažan, kako je samo bio snažan taj ravana, mislim da bi čak i Skanda s njim imao problema. Najgore je bilo kad se počeo zalijetati u litice i udarati po njima sa svih svojih 10 glava. Moram priznati da me iznenadio silinom bijesa, uzdrmao je same korijene Kailase, tako da se potres osjetio čak i u pećini moga oca. Shiva je otvorio oči u tom trenutku i odmah shvatio što se događa. Ovaj je ravana, procijedio je u trenutku nadahnuća kakvog se ni ja ne bih posramio, usprko svojih 10 glava glup kao panj. Zatim se stvorio ispred ravane, držeći u ruci velikog Jyotirlingu, najvećeg kojeg sam ikad vidio. Doista, dosta je bilo, ravana rekao je pružajući mu stup od svjetla, evo, ovo je tvoj Jyotirlinga, moraš ga odnijeti kući pješice. Ali pazi, ako dotakne zemlju, pretvorit će se trenutno u kamenog Shivalingu kojeg više nećeš moći pomaknuti s mjesta. I s tim je riječima Shiva nestao. A Ravana je sav sretan što je ipak uspio, krenuo na dalek put kući držeći Jyotirlingu u ruci. Teško je reći što je zapravo namjeravao i o čemu su mislile njegovih 10 glava dok su im oči zaljubljeno gledale u svjetlo koje je dobio Shive. Ali kakve god da bile njegove želje nisu se ispunile, dogodio mu se Ganesh. Kad se Shiva vratio, ovlaš me pogledao i kimnuo glavom. Bio je to znak za pokret. Ravana, čuvaj se! Najprije sam otišao u posjet bogu Varuni. On vam se nalazi na zapadnoj strani svijeta, a boravište mu je u dubokom oceanu. Varuna je odgovoran za sve vode, one u kojima smo nastali, one koje pijemo i one koje padaju s neba na zemlju. Također je odgovoran i za vode koje izlaze iz nas, kad za to dođe vrijeme. Što sam želio od Varune? Pa ništa posebno, samo jedan mali dio njega. Kad sam objasnio što s njim namjeravam, počeo se smijati kao luđak. Nisam očekivao tako spremnu reakciju od inače smirenog Varune, ali sam je objeručki prihvatio. I tako, umjesto da u moju posudu za vodu, moj kamandal, Varuna smjesti neku rijeku ili, mislim da bi bilo sasvim dovoljno, neki seoski potočić, on je s velikim osmijehom na licu cijeli uskočio u njega. Zadovoljno sam potapšao svoj kamandal i krenuo presresti ravanu na njegovom putu kući. Odabrao sam pravo mjesto, pustinju koju je ravana morao prehodati. Tamo, znao sam, nije bilo vode, a ravana će, i to sam znao, biti vrlo žedan. I tako se dogodilo da sam dočekao ravanu pokraj jedne stijene usred prostranstva kojim se nije vidio kraj. Ravana se vidljivo mučio držeći Jyotirlingu u ruci. Iako on ne isijava toplinu, njegova blještavost je nekako povećala vrućinu koja nije dolazila samo iz sunca na nebu, već i iz užarenog kamenja po kojem je ravana hodao. O, ravana, pozdravio sam ga, navodno iznenađen. Vidim da nosiš Jyotirlingu, mora da je težak. Zašto ga ne odloziš i ne odmoriš se? Ravana me sumnjičavo pogledao. Ti bi to morao znati, Shivin sine. Ne smijem ga spustiti na zemlju, jer će se inače pretvoriti u kamen. A, da, da, zaboravio sam. Udario sam se po čelu, pravići se glup. Oprosti na mojoj mladilačkoj ludosti. Naravno da ga moraš držati u rukama. A, vidim i da ti je vruće. Zastao sam lukao. Jesi li možda žedan? Ravana nije ništa odgovorio, ali je obliznuo usne. Imam svježe vode u kamandalu, iskoristio sam prigodu, možda bih htio gudlje.
Ravan je pogledao prema mojoj posudi za vodu, koja je prigodno bila blago orošena, ukazujući da se u njoj ne nalazi samo voda, nego hladna voda. Može, rekao je, ali morat ćeš me napojiti, ne mogu odložiti Jotirlingu. Nema problema, rekao sam i prišao mu s otvorenim pokopcem kamandala. Pravio sam se nespretan i mahao mu pred nosevima, kao da ne znam kako da mu posudu prinesem usnama. To ga je izludilo. Ma daj, već jednom povikao, daj mi tu vodu. U redu, u redu, promrmljao sam pomirljivo i krenuo da mu izlijem vodu u usta. U zadnji trenutak sam zastao i odmaknuo se. Namjestio sam zabrinut izraz na lice. Samo, Ravana, moram ti nešto reći. U kamandalu nije obična voda. Možda bi bilo dobro da razmisliš. U svakom slučaju, nemoj popiti sve, jer znaš, bog Varuna je... Ravana me prekinuo urlikom. Ma daj mi tu vodu, već jedanput poludit ću od tebe. Samo sipaj, molim te. Zašutio sam i slegnuo ramenima. A što ti ja mogu, Ravana, crni Ravana? Upozorio sam te, a ti ne želiš ni slušati. Dobro, stiže voda, rekao sam i izlio cijeli kamandal u Ravanina širom otvorena usta. Zatim sam se odmaknuo, znatiželjno promatrajući što će se sad dogoditi. Nisam znao kako će i kada Varuna proraditi, ali sam bio siguran da će biti zabavno. I bilo je. Doduše, Ravani se mora priznati da je izdržljiv. Uspio je prijeći cijelu pustinju, pa još i malo dalje prije nego što mu se na licu počelo pokazivati znakovi muke. Ja sam, dobivši od njega pomalo nevoljku dozvolu da mu se pridružim, cijelo to vrijeme nešto brbljao pored njega, čekajući predstavu. Ravana nije mnogo govorio, sve dok više nije mogao izdržati. Odjednom je stao. Na licu je imao čudan izraz, a usne su mu se neobično skupljale i opuštale. Primijetio sam i da nekako čudno stoji, kao da se zgrčio i kao da pritiska noge jednu uz drugu. Što je, Ravana? Pravio sam se lud, nešto nije u redu? Ma, u redu je, procijedio je, samo mi se, jako mi se... Što ti se? Poticao sam ga najbezazlenije što sam mogao. Moram piškiti, izletjelo iz njega. Aha, to, pa hajde, piški, evo, imaš tamo neki grm, pa možeš tamo. Ali ne razumiješ, očajno očaravana, ne mogu otkopčati odjeću, ne mogu osloboditi... Aha, glumio se ja i dalje, sada mi je jasno. To je veliki problem, ne možeš piškiti jer moraš držati Jotirling u rukama. Aha, što da se radi... I dok sam se ja pravio kako intenzivno razmišljam o problemu, jadni Ravana se već počeo previjati ispred mene. Mogao sam ga tako pustiti da se sam snalazi, na kraju bi došlo na isto, ali mi je na um palo nešto drugo. Mogao je to Ravana riješiti samo da je prevladao svoj ponos, ali nije, a za to sam se opet ja pobrinuo. Znam, usliknuo sam, kao da mi je na um palo neko sjajno rješenje. Postoje tri načina za rješavanje problema u kojima si se našao. Dobro, dobro, ajde, koja su to tri? Govori brzo jer ne znam koliko dugo ću još moći izdržati. Ok, prvi je sljedeći. Jednostavno se popišaj u odjeću. Ha? Što kažeš? Pa popišaj se ako jesi, obučen. Pa što onda ako je to sramota i ako svi budu poslije pričali da se moćni Ravana popiški u gaće? Nije da ću ja pričati o tome, ali znaš kako je, sve se to uvijek nekako sazna, ali nema veze, zar ne, ti ćeš imati Jotirlingu, a to je najvažnije. Ravana me zabezeknuto gledao, bezazleni izraz na mojem licu nije ga uopće utješio. Čak je i on znao s kakvim brbljavcem ima posla, da je to učinio. Do sutra bi svemir brujio detaljnim opisima silne količine vode koja izlazi iz Ravane. Što više, bilo bi to i gore nego što je Ravana tada pomišljao, jer bi cijela ta situacija potrajala dovoljno dugo za okupljanje znatiželjnih promatrača. Sve u svemu, Ravana je ispravno odlučio. Ne, viknuo je, koje je drugo rješenje? Pa, drugo rješenje, malo sam zastao da stvorim dramatičnu napetost, drugo rješenje podrazumijeva da ti ja,
ono, odvežem pojas i znaš, pridržim, razumiješ, ne? Što? Krik koji je izašao iz Ravane bio je očekivan. Jesi li ti lud? Čak kad bih ti ja to i dopustio u potpunoj tajnosti, što ne bi nikad, vjeruj mi, kakva bi to tek bila sramota? Ravana i Ganeš u grmlju, a ti bezobrazni Šivin sine, bolje ti je da treće rješenje bude ono pravo. Tako sam i mislio. Naravno, treće rješenje je bilo ono na koje sam od početka računao. Ova prva dva su bila samo sredstva za produživanje Ravanine agonije i osiguranje da će kad krene pišanje biti maestralno. Treće rješenje je da ti ja pridržim Jotirlingu dok ti u grmlju piškiš. Rekao sam jednostavno, kao da mi se to baš i ne sviđa. Ravana je zastao, vidjelo se na njemu da svih njegovih 10 glava ubrzano razmišlja. Na kraju ga je jedan grč u mjehuru, a možda i prva kap nadolazeće bujice natjerala da pristane. Evo uzmi, rekao je pružajući mi Jotirlingu, ali nemoj ga spuštati na zemlju. Brzo ću ja, vrlo brzo. Nije znao čemu priča jadni Ravana. Nakon što je popio varunu, pa da bude brzo. Ipak, čak i tako sam se morao osigurati da sve bude po pravilima. Kad je Ravana već bio na pola puta do grmlja, zazvao sam ga. Ravana, ovo je teško. Ma samo ti drži, brzo ću ja. Ravana, teško je. Ako mi bude preteško, zazvat ću te 3 puta. Ako ne dođeš na treći poziv, ne znam, morat ću spustiti Jotirlingu na tlo. Ma nećeš, vikao Ravana sad već u grmlju očajnički otpuštajući pojas. Samo me pozovi, doću ja, samo da ovo obavim. Ako sam se tada suzdržao da ne prasnem u smijeh, onda se mogu suzdržati bilo kada. Iz grmlja su dolazili uzdasi olakšanja, kako već dugo nisam čuo. Kako je ovo dobro. Koliko toga ima. Naravno, toga bilo mnogo. Cijeli varuna, točnije. Ravana je morao ispišati sve vode ovoga svijeta. Čekao sam neko vrijeme, znajući da Ravana neće skoro završiti. Neki način mi je bilo drago što sam mu pružio toliko zadovoljstva u olakšavanju, dok sam ga istodobno vrtio oko maloga prsta. Nakon 10 minuta zazvao sam ga. Ravana, dođi, ovo je zbilja postalo teško. Nije bilo uopće teško, da tek toliko da znate, mogao bi Jotirlingu držati cijelu vječnost. Ravana, ne mogu više, požuri, molim te, jedva sam se sprezao smijeh dok sam ga zvao. Ma ne, sad ću ja, odgovarao je on, sad ne može toga biti još puno, evo me. I kad nije došao još nakon 2 minute, povikao sam, Ravana, 3. put te zovem, ne mogu više, brzo izađi. Čekaj još malo, čekaj, evo, samo malo, sad ću. I to je bilo to. S osmijehom na licu i uz sleganje ramena spustio sam Jotirlingu na tlo. Stup od svjetla se odmah pretvorio u kamen. Baš je bio lijep, jedan od najljepših Shiva lingi koje sam ikada vidio. Oprezno sam se približio grmlju. Ravana, zazvao sam. Što je, moram još malo, čekaj. Ali gotovo je, Ravana, rekao sam tužnim glasom, nisam mogao više, pa sam ga spustio. Odjednom, kao po komandi, Ravana je prestao pišati. Što? Što si učinio? Zašto nisi pričekao još neko vrijeme? Još samo malo, ti bjedni, prevetljivi, ništavni stvore. Izletio je iz grmlja, ali ja više nisam bio tamo da bih dočekao njegov bijes. Nestao sam i otišao proslaviti s varunom uspješan završetak zajedničkog pothvata. Ravana je bijesnio još danima, pokušavajući iščupati Shivalingu iz zemlje. Nije uspio, to se ne može, kao što ga je upozorio i moj otac Shiva. Upozorio ga da u prvom redu Jotirlingva i Shivalinga neće koristiti za pobjedu protiv neprijatelja. Zatim sam ga ja upozorio da ne popije sve iz kamandala. Čak sam mu spomenuo i varunu, pa me prekinuo. Sva ta upozorenja je čuo i ništa. Zatim sam mu ponudio 2 sasvim u redu rješenja. Da je samo mogao preći preko svog ponosa i predrasuda, zadržao bi Jotirlingu. Ali nije mogao, imao je priliku, ali je nije iskoristio. Što da kažem na kraju? Da Ravana nije bio demon, ne bi bilo ove zgodne priče, a vi i ja se ne bismo tako zabavljali. Također, da nije bio demon, pristao bi na drugčija rješenja, ali je baš tako želio Jotirlingu. A opet, da je mogao pristati,
ne bi ni bio demon, pa mu Jotirlinga ne bi ni trebao. I sad, pitam ja vas lijepo, a vi dobro razmislite, u čemu je zapravo stvar? U Jotirlingi, koji postaje Shivalinga, u svjetlu koje se pretvara u kamen ili u vašim vlastitim postupcima kojima to činite. Hajde, razmislite. I dok vi razmišljate, ja ću prizvati Jotirlingu, odnosno svjetla. Ako demona jasno vidite, onda vam on ne može ni naškoditi. Rekao je Ganeš u jednom dijelu priče i tako izrekao istinu o kojoj vredi razmisliti. Ona je zapravo očigledna. Onog trenutka kad znate s kim imate posla, spremni ste na obranu. A obrana se u slučaju demona sastoji u razumijevanju motivacije. Zašto činimo to što činimo? Ne nasjedajte naivnim obećanjima, dobro slušajte i gledajte što se događa oko vas. Razvijte sposobnost razlikovanja istine od iluzije. Umjesto da trčite za čarobnim rješenjima i tražite brzo olakšanje, pa čak i ako takve stvari dolaze od navodnog božanstva, prisjetite se 5 darova kojima sam vam govorio na početku sastanka. Znači, skromnost, strpljivost, empatija, opraštanje i rast. To je nagrada koju ćemo svi skupa dobiti za ovu nikome ugodnu situaciju u kojoj smo se našli. Dragi prijatelji i prijateljice, budite zdravi i sigurni, držite se kuće, meditirajte, odmarajte i čitajte dobre knjige i poučne priče. Sutra se vidimo u isto vrijeme s još jednom pričom iz Ganeševog svijeta, dakle sutra u 8 sati. I da završim ovaj sastanak u Ganeševom stilu, pročitat ću ono što je on rekao na kraju, kakve su zapravo pouke ove priče. Evo, dakle, Ganeš kaže ovako, pouke ove priče su sljedeće, ima ih 5. Prvo, ne nasjedaj glasinama i najprije se dobro raspitaj da li je istina što si čuo o Shivinom penisu. Drugo, čak i ako si jako žedan, ne pij iz Ganeševog kamandala prije nego što se uvjeriš što se u njemu nalazi. Treće, slušaj što ti Ganeš govori i zapamti da iz njegovih zamki uvijek postoji izlaz skriven upravo u njegovim riječima. Četvrto, ako nešto želiš, ne dopusti da te ponos u tome spriječi, čak i ako to znači pomokriti se u gaće ili dopustiti Ganešu da ti švrlja po međunožju. I peto, na kraju, što god to značilo, ne pišaj dok nosiš svjetlo, jer bi ti trud mogao biti uzaludan. Ostanite zdravi i dobri, hvala vam puno na pažnji, vidimo se sutra s još jednom Ganeševom pričom. Thank you.